Ok, znači prva stvar što se tiče bokseva, u odluci je jasno propisano da se u povijesnoj jezgri grada ne smije staviti bokseve jer bi to narušilo jednostavno povijesni izgled grada. I to ne bi nikako bilo moguće i to je u skladu sa, kažem, odlukom koju je gradska skupština donijela. Što se tiče, i zato što boksevi ne smiju ići u povijesnoj jezgri grada, tamo smiju ići jedino podzemni spremnici. Prvi se danas, kao što znate, prvi je u Masariku je danas, radi se inače o pilot projektu. Jednom od pilot projekata doniranih podzemnih spremnika od različitih proizvođača, dok je javna nabava u tijeku, da se testiraju uopće različite vrste podzemnih spremnika. Jer podzemni spremnici isto tako postoje različite vrste. Postoje i različite vrste polupodzemnih spremnika. Grad Zagreb mora imati jedno rješenje za cijeli grad. Ne može imati tri vrste podzemnih spremnika, niti polupodzemnih spremnika, niti boksa. Znači, još jednom ću ponoviti, ja razumijem da građani bi htjeli da njihovi spremnici koji su sada na javnoj površini postanu polupodzemni i da to grad plati. Grad to ne može platiti. Znači, kao prvo, grad to ne može platiti, kao drugo, kada bi još jednom, ono što je jedan od ciljeva ovog sustava, da maknemo što više spremnika sa javnih površina. Da grad Zagreb plaća svima polupozivne spremnike i pozivne spremnike. Kao prvo, ne bi niti bilo toliko lokacija gdje nema instalacija pozivne. Znači, ne može se naći toliko jednostavno lokacija. S druge strane, imali bi situaciju koja bi trajala pa jedno sigurno 7-8 godina. Znači, grad Zagreb ima 12.000 stambenih zgrada. Znači, potpuno je neusporedivo raditi novi sustav u gradu Zagrebu ili bilo kojem drugom gradu u Hrvatskoj koji ima manje stanovnika nego što grad Zagreb ima više stambenih zgrada. Znači, kada bi i bokseve grad plaćao, to bi bilo jednostavna situacija da su ostali svi ti spremnici na javnim površinama, samo što se sad nalaze u boksevima, to sigurno nije dobro rješenje za vizual grada. Znači, ponavljam, polupozivni, znači, što je prioritet? Podzemni spremnici u centru grada, to će sigurno trajati 6 mjeseci do godinu dana za sve lokacije u centru grada, znači ugradnja, nalaženje lokacije, dobivanje dozvola, posebice imajući novu podzemnu infrastrukturu. Paralelno s time polupozivni spremci koji bi zamijenili zelene otoke, a nakon toga, ali to će trebati nekoliko godina, nakon toga možemo razgovarati o drugom rješenju. Ali ta rješenja moraju biti univerzalna, jer grad Zagreb, ovisno o određenim tehnologijama, mora kupiti prateću infrastrukturu, kamione itd. Bit će sada javne tribine po različitim gradskim četvrtima, mjesnim odborima, bit će štandovi i vjerujem kad se građani informira o svim opcijama koje su bile na raspolaganju da će prihvatiti novi sustav. Pa uostalom ta odluka je izglasana već u gradskoj skupštini odavno. Paušal po zakonu mora biti jedinstven za sva kućanstva. Mi tu nemamo nikakav manevarski prostor da imamo različitu fiksnu cijenu za po broju ukućana, po kvadraturi ili bilo kojem kriteriju. Po zakonu, fiksna cijena mora pokriti točno određene troškove koje zakon definira u sustavu gospodarenja otpadom. I mora biti jedinstvena za svako kućanstvo. Tako da da, u tom smislu ne možemo, nemamo nikad, a ponavljam, ta fiksna cijena je dva puta, pa čak i tri puta veća, tri puta niža od nekih gradova u Hrvatskoj. Znači, doista smo stavili, držeći se zakona, što treba pokrivati po zakonu, ta fiksna cijena, doista najnižu moguću, a sve ovo ostalo, varijabilna cijena je doista na pravedan način i ovisno o tome koliko će svatko stvarati otpada. Koliko će stvarati miješanog otpada, toliko će kroz cijenu vrećica i plaćati taj varijabilni. Budući da se radi o podzemnim spremnicima koji su ugrađeni u zemljište grada, tu grad Zagreb mora biti nositelj javne nabave. Ne može se jednostavno ugrađivati po zakonima različite vrste polupodzemnih ili podzemnih spremnika po gradu Zagrebu na inicijativu više stambenih zgrada. To je jednostavno nemoguće. Znači, mi moramo imati jednu tehnologiju, ona može biti različita podzemnih, ali jedna vrsta podzemnih. Jedna vrsta polupodzemnih i jedna vrsta boksera. Zato što to sve prati određena druga komunalna infrastruktura i čistoća koja mora imati vozila i sve i sustav koji će to održavati. Eto zato. Sad se građani vratili sa godišnjeg odmora, imamo jako puno zahtjeva za izdavanje rješenja za bokseve, kontaktiraju se privatne firme koje te bokseve mogu napraviti. Znači, ono što je ključno je da bokseve može napraviti 20-30 poduzeća. Pozivne spremnike možete kupiti nekoliko vrsta ili polupozivne od nekoliko poduzeća, to je to. Zato mora to ići centralizirano. Ako ide centralizirano, onda znači da ide u sekvencu i da to traje godina. Što se tiče bokseva, to se sve može dogoditi u nekoliko mjeseci.